Općina Bilja među rijetkima i prvima u Hrvatskoj koja je provela punu inventarizaciju svojih okolišnih resursa, odnosno naručila znanstveno-stručni elaborat o svim svojim prirodnim potencijalima. Na temelju ovog elaborata koji je danas svečano predstavljen, općina će kreirati prostorne planove i druge strateške dokumente, ali i dugoročne strategije svog razvoja. I to je temelj zaista za sve naše planove, ne kratkoročne, nego dugoročne planove općine Bilje u smislu razvoja, ulaganja. Ovo je podloga i temelj za sve one koji budu htjeli ulagati u općini Bilje, da znaju u što mogu ulagati, u što je isplativo, koje će rezultate polučiti to njihovo ulaganje i eventualno zaustaviti ulaganje ukoliko se smatra da to ulaganje neće polučiti željeni rezultat.